Šta je rekao? Da ste razljutili grčke suce. Kako kad su već zatvorili naše građane na 18 mjeseci? Čime sam ih razljutio? Drugo, ako su to objektivni ljudi, a ne politikanti i sitni nacionalisti, buba švabe, onda što god ja kažem, njih se ne tiče, oni to ne čuju, ili pravda je slijepa. A nama, Plenković i Grlence, grčko pravosuđe prikazuju kao nešto što je slijepo i na razini idealtipskog pravosuđa. Dakle, Platon, krivi primjer, Platon je bio elitist, opasan tip. Aristotel ne bi bolje to zamislio. Ali izgleda da nije tako. A to je zato što Grliću mozak ne može biti konzistentan 2 sekunde. Jer ne bi to rekao da malo razmisli. Dakle, ne bi rekao da sam ja razljutio grčke suce, jer grčki suci su objektivni i to je sjajno pravosuđe prema njegovim riječima. Naše je koma zbog njih, HDZ-ovaca. Ali ovo grčko je sjajno, dakle što god ja rekao, bio najosobniji, by the way, ja o sucima nisam ni govorio. Mada je vjerojatno sudac, neka razina suca jedino je mogla donijeti odluku o tome da se ljudima da sitnih 18 mjeseci pritvorem, sto robi. Tko je smislio sam? Ajmo razgovarati o toj nesuvisloj tezi. Članica Europske unije ima pritvor, kako god to tehnički nazivali, istražni zatvor, to je čuza. Dakle, to je ono, krknem te iza rešetaka i tamo stoji. 18 mjeseci pritvora. Što se u tih 18 mjeseci mora dogoditi, drugovi i drugarice, dame i gospodo, da bi se konačno odlučilo hoće li ih se optužiti ili ne? Znate što je s 18 mjeseci? Pa ovo traje 8 tjedana. Pa vojni rok u ono u žandarskoj SFRJ nije trajao 18 mjeseci. Hej, 15 mjeseci, mjesec i pol dana skraćenja, nakon 13 uzaludno potrošenih mjeseci ideš doma. Vraća se na Trnje, na Črnomerec, na Pantočak, mislim, ono, Dubravu, ne. 18 mjeseci oni imaju trajanje pritvora protiv običnih huligana. To je u redu. Dakle, kad neka država, ne znam, donese neku odluku o pravima neke manjine, onda se cijeli Europski parlament diže na noge. Ovisno o tome o kome se radi. Kada neka država donese propis u kaznenom zakonodavstvu, koji može ljude doslovno zatvoriti bez postupka. Ej, to nije mjesec dana, to je, brate, 18 mjeseci. Jel to me neko rekao? Jel to naši parlamentarci žele pokrenuti u Europarlamentu? Da se Grčku pozove na red, kao što se poziva na red Mađarsku, Poljsku, Bugarsku, Rumunjsku, to su sve neke divlje države u kojima nema ljudskih prava, koje ne mogu ući u Schengen, Bugarska i Rumunjska. Ja ne znam da oni imaju takve pravila. Ajde, probajte u Hrvatskoj donijeti takav zakon i opravdati ga potrebom borbe protiv huligana. Huligani, pa nisu to talibani. To su barabe koje treba suzbiti. Prošetajte se Zagrebom, Donjim gradom, pa ćete vidjeti milijardu grafita. Milijardu, ne više tisuće, milijardu grafita. Od onih divljačkih do onih kakti umjetničkih, kojima se bezobrazno uništava tuđa imovina. Bezobrazno. Jesi idu u pritvor za to? Evo, recimo, mom susjedu koji je zajedno sa svojim sustanarima uložio 150.000 eura u obnovu fasade, neka biomasa ono, od mlade osobe je došla i napisala nekakvu ljubavnu poruku na sred fasade. Šta je to? Šta je to? Time se bavite? Pa to je dakle, ono, mislim, huligani su tipovi koji štete prije svega sami sebi. Hajde time se bavite. Idemo, graffiti, anti-graffiti squad u zagrebačkoj policiji. Pa da vidimo kad prvi završi na mjesec dana, ne na 18 mjeseci, na mjesec dana, kad ga maknu sa mamine kuhinje, pa da vidimo ovo će se osuditi raditi. I prodavati se za umjetnika. To je nasilje prema imovini, tako, jedna uništena fasada, jedan razbijen prozor, 100 slijedi, ako se to ne suzbije odmah. A mi sad pričamo, dakle, o tome kako sam ja razljutio grčke suce, kako sam ja razljutio visokog predstavnika. Svi ti ljudi rade protiv hrvatskih interesa. Kradu nam iz očiju. A naša diplomacija i naša vlada kinji i maltretira naše ljude, ali ima ogromno srce, veće od grčke lubenice. Za tuđe potrebe i za tuđe zakone i mjere koje su, ono, koje su anticivilizacijske. Da, to je pravosudni gangsteraj. To je tema za razgovor.
U Europskoj uniji se i tako u svačije dvorište zabada nos. I svako se govori kakve bi hlače trebao nositi, gdje su falde, koliko je dugačko. Mislim, pa idemo razgovarati o tome, 18 mjeseci pritvora. Dakle, ovo je nešto što, mislim da nisam pretjerao kad na to skrećem. 18 mjeseci vi administrativnom mjerom, prije početka postupka, kojem tek treba utvrditi nečiju krivnju, ljude držite van slobode. Zašto? Šta? Istražni suci i tužitelji imaju sindikalna prava 50 tjedana godišnjeg u godini. Pa ne stignu to odraditi. Kak? Eto, to je to. Dakle, taj baksuz koji je danas, mislim, nije on prešao nikakvu mjeru, jer on tog nije svjesan. Međutim, primijetili ste svi, dakle, da ja svoje, neću to nazvati ratovima, ali svoje teze obrazlažem drukčije nego Lenin ili Plenkovićevi uzori, ali ih obrazlažem u javnom forumu i u nekakvom uzaludnom nadmetanju sa ljudima koji se ne drže nikakvih pravila. Prljavi su. E sad će se malo ovom očitovati moj predstavnik ureda, kojeg se zadnje čuli da govori javno prije 3 godine, jer naprosto tako ne funkcioniramo. Dakle, ne guram svoje ljude, niti se oni guraju, tako da komentiraju treće. Jer zadatak Grlića Radmana je da bude Plenkovićevo kućence. Dakle, da laje cijelo vrijeme i da priča gluposti. Jer nema stida, čovjek nema osjećaj stida. Došao je do položaja ministra i samo što mu ono prsni koš nije pukao od uzbuđenja. Presretan je i učinit će sve da to ostane. Sad će i moji suradnici početi govoriti i o tome šta radi Radman i šta smo se stvarno dogovorili i šta se nismo, jer ponovit ću. Jedino imenovanje ambasadora u ove 3,5 godine se dogodilo na Plenkovićevu molbu prema meni. Prijedlog, kako god hoćete. Inicijativu. Ja, tako to mora funkcionirati. Najbolje kad funkcionira u paketu. Kao u slučaju vojnih zapovjednika, vidjeli smo, ali tako? Vidite kako se može. I sad se šuti o tome. I sad se još pokušavaju neke stvari podvaliti, o čemu ću vam nešto reći, vidim da me to nećete pitati, a užasno je bitno. Evo, to je to. Pa će sad moji suradnici, koji su redom školovani, iskusni i pametniji ljudi od ovih jadnika, isto početi govoriti. Ali neće lagati. Jer kad krenu lagati, ja ću ih maknuti. I bar ispred kamere. Če rekao kako je nesuvisla vaša izjava da HDZ izbore prilagođava sebi, vaškom izboru? Nije rekao izjava, nego teza. To je naučio u partijskom komitetu ili je slušao od nekog u vrijeme komunizma. Inače, pojam teze je u grčkom nešto drugo. Dakle, Aristotel je prvi opisao kao vrstu pogleda na svijet koji je drukčiji od stereotipa. Nema Plenković pojma o tome. Dakle, nema nikakve nesuvisle teze. Moje rečenice, izjave, riječi, premise, konkluzije, silogizmi mogu biti tehnički i formalno točne, mogu biti istinite ili neistinite, ne mogu biti nesuvisle. Dakle, ja sam rekao da HDZ prilagođava. Šta su napravili 2020? Za to sam preskočio sada reći, sad me vučete za jezik, evo. Ja sam rekao, da, to nije nesuvislo. To može biti točno ili netočno, ali on te stvari ne razumije. On sa svojih 100 riječi hrvatskog i 8 tipova rečenica, misli da može prodavati maglu onima koji ne koriste mozak. Dakle, ništa tu nije nesuvislo i to nisu teze. Plenkoviću, vrati se, čitaj glugi kod Gaja Petrovića. A znaš šta su teze i šta su silogizmi. Dakle, od najpogrešnijih i netočnijih, neistinitijih premisa možete napraviti tehnički dobru konkluziju. Šta to ću reći? To je to. Dakle, to je nesuvislo. To može biti točno ili netočno. I onda se s time polemizira. Ali u Hrvatskoj je već duže vremena na dijelu i u praksi jedan projekt, nedeklarirani projekt, da se ljudima oduzme mozak. I da im se oduzme volja za razmišljanjem, protivljenjem, naprosto zaključivanjem. Slaganjem, neslaganjem, to je to, to je Plenković. Sve te rečenice, sve te gluposti, dakle nesuvisla teza. Kada slušam onog učenika Stipe Šuvara, kojeg sam respektirao puno više nego ovog.